Uskoro nam se približava vrijeme karnevala i maskiranih zabava. Dječji zbor Zagrebačka zvona posjetili su studio dječje televizije kako bi snimili prigodnu karnevalsku pjesmu. Svi mališani bili su maskirani i veseli. O što si se ti maskirala? Pa ja sam se maskirala u jednu dizajnericu iz Pariza. Danas smo snimili jednu novu pjesmu. Kako se zove pjesma? Maškare. O čemu se radi u pjesmi? Radi se o raznim maskama, radosti, ljubavi prema maškarama i fašniku. I... Što je to fašnik? Fašnik je kada se maskiramo, kada damo sve od sebe da nas netko primijeti na ulici. I kada, eto, uživamo taj dan. Sada ćemo premjerno pogledati spot dječjeg zbora Zagrebačka zvona za pjesmu Maškare. Maškare, maškare, ko se ispod nas je krio, tajna je. Maškare, sinu maškare, snijeme se ne svuda pronose. Maškare, maškare, ko se ispod nas je krio, tajna je. Maškare, sinu maškare, snijeme se ne svuda pronose. Ulici lepo šaju lepiri, buda mare svoja krila širi, svjetovi se proljetni zazareni. Djevojčica Tara ispričala nam je kako izgledaju probe zbora. Pa igramo se, ponekad i crtamo i pjevamo. Gdje ste u zadnje vrijeme nastupali? Na raznim maskembalima i na priredbama. Ovi simpatični mališani uskoro pripremaju novi CD. Nešto više o tome rekla nam je Bojana. Pripremamo novi CD koji je vezan za ljubav. U njemu će biti jedna od pjesama Prva ljubav, Prva simpatija i Mi smo djeca ljubavi i mira. Zagrebačka zvona trenutno se nalaze na top listi dječje televizije. A kakav rezultat očekuju u ovoj sezoni top liste, otkrio nam je Ante. Kakav ćete rezultat postići? Pa, možda dosta veliki. Dragi gledatelji, glasite za našu pjesmu Super tata. Pozdrav svim gledateljima dječje televizije i glasite za Zagrebačka zvona.